Oblačno vrijeme i zbog toga slaba posjećenost u jutarnjim satima nisu spriječili otvorenje prvog watersport festivala u Rijeci na plaži Ploče. Cilj manifestacije je svakako cijelo stanovništvo Rijeke i sve posjetitelje dodatno zabaviti, napraviti jednu pravu onako ljetnu atmosferu za doček ljeta i da nekako ljeto u Rijeci napokon ima još neke ekstra sadržaje osim more, sunce. Također je cilj pokrenuti malo aktivnost stanovništva da se vrati i moru i sportovima vezanim uz more i boravak na otvorenom. Dio programa odvijao se na zatvorenom bazenu, dok se većina aktivnosti događala na plaži ili u moru. Posjetitelji su se mogli okušati u vaterpolu s profesionalnim igračima, rukometu u pjesku, kajakarenju te nekim novim sadržajima. Sup je veslanje na ovakvoj nekakvoj dasti. Sve veći broj ljudi ga prakticira, em kao sport, može se kombinirati i sa fitnessom, i sa jogom, i sa polom koji smo danas postavili. Znači, sup polo je nova igra, ovo je drugi put u Europi da se igra. Igra se 3-3 i cilj je naravno zabiti gol. Pozornost je privuklo inovativno plovilo pokretano snagom ljudskih mišića pod nazivom Waterbike. Projektirali su ga i izradili riječki studenti Tehničkog fakulteta za međunarodnu regatu vodocikala. Kako Waterbike funkcionira? Pa jednostavno, pravila su da morate imati dva vozača, pogon mora biti, plovilo mora biti pogonjeno nogama, a ovo ostalo je ono, ne znam, ne smije biti širi nego duži i maksimalna dužina je 6 metara. Neizostavni dio morskih avantura je i adrenalinska vožnja jet skijem, ali i nova leteća atrakcija flyboard. Za nju je potrebno malo više hrabrosti, ali i snage u nogama. I kakav je osjećaj? Pa odličan, evo, adrenalinska vožnja koju preporučam svakome. Možete naći na Čivoto nautici. Zakon stvar bolja nego jet i evo, kogod ima malo snage u nogama, neka proba. Festival će se održavati još sutra i u ponedjeljak. Sve su aktivnosti besplatne, osim jet skija i flyboarda, koje se plaćaju po nižoj cijeni od uobičajene. Današnji će se program nastaviti uz noćno kupanje, glazbu riječkih bendova te novi sport s fluorescentnim odorama, Blackminton.